Osnovna škola Ljubo Babić dobila je ime po hrvatskom slikaru, povjesničaru umjetnosti, likovnom pedagogu, ilustratoru i scenografu koji je rođen u Jastrebarskom 14. lipnja 1890. Danas ima oko 1300 učenika u 60 razrednih odjela. Uz matičnu školu pripada joj čak 8 područnih škola. U suradnji s gradskim kazalištem Jastrebarsko u sklopu škole djeluje i dramska družina Ivana Brlić-Mažuranić, koja djeluje sada već gotovo 40 godina. Završetak nastavne školske godine u znaku je završnih školskih priredbi, produkcija i predstava. Ove godine bio je to musical Kralj lavova, koji je pokrenula profesorica glazbene kulture Maja Kraljev. Svake godine u školi pripremamo razne priredbe, a posebna je uvijek za završetak školske godine. Nekako do sada smo već pripremili stvarno vrhunske priredbe, možemo to tako reći. Uvijek je, recimo, isti tim uključen koji je evo i sada. I htjeli smo zapravo otići korak dalje. Znači, uvijek su to bile nekakve predstave ili kraćeg trajanja ili duljeg trajanja, ako bi bile kraćeg onda po dvije, pa između glazbene točke. Dakle, uvijek je bila neka kombinacija, ali sad kao da nekako je došla ta ideja, znači što je korak dalje, pa korak dalje je jedino musical, ništa drugo. Ovakav jedan projekt je izuzetno zahtjevan, pogotovo na kraju školske godine. Tu mora biti uključen cijeli tim. Naravno da je to izuzetno naporno i za učenike i za učitelje. Tu se ne pita niti za radno vrijeme, niti za zaduženja. Tu je čisti entuzijazam, želja da se pokaže što mogu djeca, što mogu naši učenici, što može naša škola. Bio je dug put, težak put i na kraju jednostavan i lijep. Bio je super odaziv, mislim, pojavilo se sve ukupno preko 50 djece na audiciji i tu smo mi već vidjeli da možemo imati dvije postave, da nam bude to lakše sve izvesti, jer ako se izvodi musical, stvarno ga treba onda izvoditi više puta da mogu, da se to vidi. Nakon jučerašnjih izvedbi pred djecom, recimo, dolazim u školu, nosim neke stvari i malci od prvog dječja, ej, ajde ti budi Mufasa, ja ću biti Simba, ajde ti si Hijena. I sad oni glume međusobno, oni su si, već su si podijelili uloge. E, ja sam zli brat. Fantastično, publika je bila odlična, atmosfera fantastična, ja još bolji. Otac je bio najbolji. Inače, kad sam glumio od nekog dobrog lika. Ovo mi je prvi put da glumim negativca, pa je bilo malo problema s tim. Pa u biti ja nisam išla na audiciju, nego profesorica je tražila Hijene i ja sam se odapijala. Mi smo tu u Iza u backstage-u premještali scenu i bilo je dosta treme, ako nešto padne ili pođe po zlu, onda je bilo malo onako gadno. Glumio sam, u muziklu sam glumio Mufasu, oca Simbe koji pogiba nakon što ga zli brat Scar gurne sa stijene. To su probe jako dugačke i zahtjevne, no svi su se trudili i uspjeli smo to zajedno. Eto, najveći strahovi možda su bili zapravo ti mikrofoni s kojima baš nismo baš znali da ćemo ih imati sve. A ovi koji ne sudjeluju, šta ćete raditi sljedeće godine? Koji muzikal ćemo raditi sljedeće godine? E, to je to. Dakle, to, zbog toga se rade ovakve stvari. I odlično mi je bilo što smo zapravo uključili likovnu grupu maksimalno. Znači, domar je izradio fizički scenu, a djeca su radila na oslikavanju. Također, djeca su bila iza i šminkala glumce. I njima je to bio strašan izazov i zadovoljstvo i zapravo veliko jedno iskustvo. Jer su na ovako jedno predstavu vidjeli kako zapravo kazalište funkcionira i kako se tu dešava zapravo jedna sinergija svih tih umjetničkih područja. Bilo je odlično, bilo je stvarno super. Zapravo cure jesu sve moje i sve su moje plesačice inače, tako da je bilo puno jednostavnije. Mogli smo puno zahtjevnije neke koreografije napraviti. Njima je bilo zabavno, meni je bilo odlično. Jer isto se prvi put susrećem sa ovakvom vrstom slaganja koreografija, di ipak tematski, di nije samo da moja ideja se izrodi pa onda iz toga napravim koreografiju, nego se moram držati nekakvih tematskih stvari, a kažem, to isto baš bilo zanimljivo. Evo mi, većina nas ide u plesnu skupinu Instinct, koju voditeljica Lana Erčinović. Mi smo se dugo za ovo pripremali i stvarno mislimo da je nastup bio super, jer na
početku nije baš bilo previše uvježbeno jer nismo imali dosta vremena, ali sad je sve super. Učiteljica su nam bila baš puno pomogla. Užasno puno. Da. Kad se ispravljali, svaki put kad smo napravili pogrešku, rekli su nam da se ne moramo bojati, da moramo samo ispraviti to i da ne moramo biti... Nikakav pritisak. E, da. Da. Najvažnije je to da stvarno, prvo, da je želja za tim ta da to bude za djecu. To je prvo. Znači, da se to radi zbog djece. A drugo, da stvarno, ako nešto tako žele napraviti, da moraju imati oko sebe ljude koji isto to tako žele. I koji su voljni i spremni odvojiti vremena za tako nešto, jer to se ne može napraviti u radnom vremenu. Ravnatelj je tu koji mora naći ta sredstva. Ako hoće da škola ide naprijed i da ima projekte. To je samo jedan mali dio od onog što radi naša škola. I ravnatelj mora biti tu koji će naći sredstva da se to ostvari. Ja mislim da su djeca naučila surađivati, to prvo, jer bez suradnje ne mogu ni oni funkcionirati. Morali su se uvažavati. Prvo, tu su se našli učenici, kako mi imamo dvije smjene. Znači, i oni koji se i druže međusobno inače i koji se ne druže, koji se tek upoznaju. Dakle, bilo je vrlo zanimljivo tu gledati, znači taj razvoj situacije gdje oni se upoznaju i kroz te uloge, ali onda i poslije onako komuniciraju, razmišljaju o tome, pa počnu komunicirati o drugim stvarima i stvarno se sprijatelje. Nastup pred 200, 300 ljudi, pred svojim učiteljima, pred ravnateljem, pred roditeljima, bez treme, to im daje jednu sigurnost, samopouzdanje da oni to mogu. I to su vrijednosti koje mora razvijati škola, jer škola ne može biti samo obrazovna. Ona mora imati i druge aktivnosti i druge vrijednosti i poticati, naročito osnovna škola gdje je različita struktura učenika i moramo pronaći ono gdje će se svaki naći u nečem. To je vrijednost ovakvog projekta. Djeca su skriveno blago. Ono što skrivaju u sebi ne znaju mnogi oko njih, niti najbliži, roditelji, učitelji, prijatelji, eto, to je na nama, svima koji smo radili na ovom projektu, zadatak da upravo to otkrijemo u njima, da oni to pokažu, da pokažu drugima, a najvažnije je da pokažu sebi.